Vas se vraća u srednji vijek. Počinje trodnevni ljetni festival 17. arapska fjera. Danijela, tko sve sudjeluje u oživljavanju srednjeg vijeka? Marta, u fjeri, mogu slobodno reći, sudjeluje gotovo cijeli Rab, čije se ulice i trgovi na tri dana pretvaraju u jednu veliku srednjovjekovnu pozornicu. Tu je rabski knez, suci, plemstvo, ali i pučani, kovači, bravari, ribari i ostale zanatlije koje će predočiti i predstaviti srednjovjekovni život Raba. Obnovljena fjera koja traje tri dana zapravo je spomen na daleku 1364. godinu kada je održana prva u čast kralja Ljudevita Velikog koji je oslobodio Rab od Mlečana i njegova zaštitnika Svetoga Kristofora. Fjera se otvara večeras u 21:30 svečanim mimohodom svih 700 sudionika. Biće tu izložba starih zanata, a vrhunac fjere je u petak na sam blagdan Svetoga Kristofora kada će se održati viteške igre, nadmetanje u gađanju samostrelom. Ne treba posebno isticati važnost fjere u turističkoj ponudi Raba, gdje se trenutačno odmara oko 30.000 turista. Na otvorenju fjere bit će i prvi ljudi hrvatskog turizma, ministar Gari Cappelli i direktor HTZ-a Kristijan Staničić. Evo što su nam rekli domaćini fjere. Znači puno, znači tradiciju, znači jedno stvarno zajedništvo, ljubav prema otoku, ljubav prema tradiciji i normalno jedan ponos nas Rabljana i naših dragih gostiju koji skupa s nama, evo preko 100 i nešto radionica, 700 i nešto učesnika, najbrojnije do sada skupa s nama u gostiju u ovom trenutku 30.000 naših rabskih gostiju. Nekoliko dana nakon londonske predpremijere drugog nastavka filmskog hita Mamma Mia, sve se vratilo onamo gdje je počelo, na Vis. Taj otok poslužuje kao kulisa za jedan grčki gdje je smještena radnja filma. Naša ekipa bila je u Komiži. Nikada ispred komiškog ljetnog kina nije viđen ovakav red za kino ulaznice. Čini mi se da većina ljudi dolazi tu da bi vidjela Komižu u glavnoj ulozi. I ja također zbog tog razloga dolazim. Otok posljednju godinu živi s tim filmom. Već je na audiciji bila poprilična gužva. Izabrani su najbolji. A ja sam glumio sa kokosima i sa kozima tamo u polje i tako pušta kokose ispred glumice. Moja uloga je bila u Visu, gradu Visu, na nekim stepenicama. Onda to bio kapazar, onda sam prodava jaja. I have never felt closer to my mom. In the exact same place that she was all those years ago. Only this time we know who the father is. Što bi ovaj hollywoodski film mogao donijeti otoku, objašnjavaju nam. Nema sumnje da će ovakva reklama dobro doći za turističku promidžbu otoka Visa u cjelini. Kolege iz turističke zajednice grada Visa i mi planiramo sad kad vidimo koje su lokacije u filmu, da te lokacije posebno još označimo i na našim web stranicama. Jedina je nevolja što su Višani, unatoč ponosu, očekivali još poneki prizor svog otoka. Za druge gledatelje koje ne poznaju Vis je super. Jako je lijepo bilo. Zadovoljna sam. Dobra je međutim vijest, najava producenta kako će se idući nastavak odvijati u Hrvatskoj.